Svakom je vjerniku bliska muka i trpljenje Kristovo jer ga osjeća kroz vlastite križeve u životu. Kroz svoju izložbu Križni put Marijan Glavnik približio nam je upravo to tajstvo križa, znaka našeg spasenja. Inspiracija je sama muka Isusova, svih 14 postaja od suđenja do uskrsnuća. A inspiracija je to vječita, ne? Na svoje vlastite križeve gledamo kroz sliku Kristova križa, jer je Krist svojim križem pokazao da se žrtvovao do kraja, dao svoj život da bismo mi živjeli. Posebno mi se dojnila ekspresivnost, simbolika križnog puta koji nije uobičajen. Ono što mogu reći da se nad ovim križnim putem može razmatrati, gledati ga, meditirati nad njime i otkrivati uvijek novo, jer evo, puno toga je skriveno i kako je i gospođa Juras rekla koja je postavila ovaj križni put ovdje u ovu našu kapelu, da ovaj križni put gledamo kroz ključanicu samog križa, jer evo, u križnom putu ovome dva su križa, onaj Kristov i onaj kroz koji gledamo Kristov križ. Križ nije kraj. Dolazi uskrsni dan, pobjeda nad smrću, patnjom, bolešću i svime onim što nas tišti. Naši vlastiti križevi podsjećaju nas na prolaznost života. Križni put je za svakog vjernika velika inspiracija, za umjetnika, obzirom da su svi naši životi zapravo na neki način, ako nam je želja vjernička, suobličenje prema Isusovom putu. Izložbu Križni put možete pogledati do 17. travnja i u preostalim danima razmatrati Isusovu ljubav prema svakome od nas.